Dijabetološko savjetovalište je veoma važno jer će pružati informacije o najnovijim dostignućima u liječenju dijabetesa, razmjenu iskustava s drugim osobama koje dijele slične izazove i uputiti pitanja stručnjacima. Istaknuto je prilikom svečanog otvaranja savjetovališta. Oboljeli od dijabetesa tipa 1 i dijabetesa tipa 2 imat će na raspolaganju nekoliko ljekara, kazala je Indira Bektić, predsjednica udruženja Novi Horizonti Tuzla. Gdje ćemo imati dva ljekara endokrinologa, jednog za oboljele od dijabetesa tipa 1 dječije, odnosno adolescentne dobi, i jednog ljekara endokrinologa klinike za interne bolesti za oboljele od dijabetesa tipa 2 i za onu stariju populaciju koja je do sad na neki način bila zanemarena u ovim edukacijama kada se radi o dijabetesu. Osim ljekara endokrinologa, u savjetovalištu će raditi i psiholog kao i oftalmolog, da bi nekako zaokružili ovu priču i da bi oboljelima pružili psihosocijalnu podršku, jer svi znamo koliko je dijabetes kao dijagnoza težak, koliko je to šokantna dijagnoza kako za oboljelog, tako i za njegovu porodicu. Uz adekvatnu podršku i zdravstvenu zaštitu oboljeli od dijabetesa mogu živjeti kvalitetnim životom, dodala je predsjednica udruženja Novi Horizonti. Nivo zdravstvene zaštite i količina ortopedskih pomagala koja nam je na raspolaganju na izuzetno dobrom nivou, da imamo sve vrste inzulina koje su na raspolaganju i oboljelima u zemljama okruženja, znači ne zaostajemo ni malo. Imamo najveći broj inzulinskih pumpi u Tuzlanskom kantonu u odnosu na ostale kantone i županije u Federaciji, ali i Republici Srpskoj. Znači imamo kontinuirane mjerače, odnosno senzore za bezbolno i kontinuirano mjerenje šećera u krvi. Otvaranje dijabetološkog savjetovališta veoma značajnim za građane Tuzle i Tuzlanskog kantona smatra i Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzli. Više od 4 godine finansiramo i udruženje građana Novi Horizonti u njihovim projektima koji su usmjereni ka osobama koji boluju od dijabetesa kako bi njihov život učinili još kvalitetniji. U tom duhu je i otvaranje ovog savjetovališta danas, za koje sam siguran da će uposlenici ovog udruženja građana, doktori, dakle koji će raditi ovdje i pružati sigurno kvalitetne usluge, da će se na takav način život osoba sa dijabetesom tipa 2 podići na još jedan visočiji nivo. Svi zainteresovani sa područja Tuzlanskog kantona u savjetovalište će moći dolaziti u zakazanim terminima. A posebno je važno naglasiti da su usluge savjetovališta potpuno besplatne.